Lijepom pozdrav poštovani gledatelji. Dobrodošli u novo izdanje emisije Vukovarski mozaik. Kao i uvijek u narednim minutama donosimo aktualne teme iz grada na Dunavu. Stoga ostanite s nama. U Vukovaru je održana sjednica Vukovarskog gradskog vijeća. Uz pitanja koja su imali gotovo svi prisutni vijećnici, aktualni sat pretvorio se vremenski u puno više od sata. A prije početka izlaganja točaka dnevnog reda, koji je sadržavao čak 23 točke, odvila se rasprava koja je rezultirala napuštanjem sjednice od strane vijećnice Mirjane Semenić-Rutko. Imovina grofa Elca, mjere za poduzetnike, infrastrukturni projekti, ignoriranje dana branitelja od strane državnog vrha, rad gradonačelnika u drugoj polovici prošle godine. Neke su od aktualnih tema ove sjednice. Od protekle sjednice Vukovarskog gradskog vijeća, koja je održana 29. siječnja, prošle vremena, pa su se nakupila i vijećnička pitanja. Upit je imalo njih 18 od 20 prisutnih. Od projekata za branitelje, neporavnavanja cijene stambenog zbrinjavanja po novom zakonu, pomoći siromašnim građanima, uređenja komunalne infrastrukture, do obnove zaštićenih fasada, energetske obnove i infrastrukturnih projekata. Prvo nas na tom potezu priljeva još očekuje kroz neko vrijeme, mjesec do mjesec i pol, najkasnije tehnički pregled samog priljeva za ove radove što su gotovi i konačno otvorenje službeno te prometnice zajedno sa biciklističkom stazom. Programom Hrvatskih cesta jeste i obnova, odnosno kompletna rekonstrukcija Županijske i Bauerove ulice. Kroz odgovore na vijećnička pitanja moglo se čuti da kreću radovi na budućem nadvožnjaku, da je grad Vukovar putem resornog fonda osigurao 500.000 kuna za dovršetak dugotrajne obnove Ukrajinskog doma, da je kandidiran projekt postavljanja semafora u ulici 204. Vukovarske brigade, a jedno od aktualnih pitanja i gdje je zapela realizacija objedinjenog hitnog prijema u Vukovaru. Sad je izradio idejno rješenje, nekih 20.000 kuna je prenamijenjeno za to, tako da preko 4 miliona kuna investicija. Pored suda, znači između bolnice i hitne bi bilo. Cijene priključaka na kanalizaciju u okviru EU projekta Vukovar i dalje su razlog nezadovoljstva među građanima, posebice jer današnji EU projekti predviđaju besplatne priključke za razliku od vukovarskog projekta pripremljenog prije gotovo 10 godina. Negdje može besplatno, a za naše EU građane ne može. To pitanje je trebalo postaviti onda, mada u obranu evo i ondašnje vlasti, a i direktorice koja je to radila, ipak su projekti se radili drugačije i pitanje da li je to uopće u onom vremenu bilo moguće. Na redu ponovno i hotel Dunav. Očekujemo da bi u sljedećih mjesec dana, ukoliko se bude pravovaljano, evo to ćemo znati kroz par dana, ugovor biti potpisan i nakon toga znači investitor može krenuti sa ishođenjem svih ostalih dozvola. Među brojnim pitanjima i ono vijećnika Damira Madune, zašto je državni vrh bojkotirao obilježavanje Dana branitelja? Nemam taj dojam. Treba naglasiti i reći da je ova vlada i čelni ljudi ove vlade, znači prije svega tu mislim na predsjednika vlade i predsjednicu, da su po nekoliko puta godišnje obavezno u gradu Vukovaru upravo na datume koji su povezani sa Domovinskim ratom. I po meni na taj način odaju priznanje Vukovaru i Domovinskom ratu. Bilo da govorimo o 18. studenom kada je cijeli državni vrh ovdje ili da govorimo o promociji kadeta, odnosno polaznika vojnih škola kada je predsjednica i ministri su obavezno tu. Govora je bilo i o stanju turizma, pa se na aktualcu moglo čuti i da je za ovu godinu najavljen dolazak 240 kruzera u Vukovar, a zabilježen je porast broja noćenja u iznosu 4%, ali i broja otvorenih obrta. 60 novih obrta otvoreno u proteklih godinu dana. Sukladno tome raste broj novih radnih mjesta, rekordnih 6,30 čini mi se posto, oko 580 novih radnih mjesta u Vukovaru u godinu dana.
A nakon svih odgovorenih pitanja uslijedilo je usvajanje podužeg dnevnog reda, a uslijedila je i poduža rasprava nakon prijedloga vijećnice Mirjane Semenić-Rutko da se izbace točke koje se odnose na povrat 1700 jutara trenutno Vupikovog zemljišta grofu Elcu, koji je zato već obeštećen ili će ona napustiti sjednicu. Tu se mi definitivno slažemo, međutim, kažem, sad to ne donijeti, znači izravno inicirati gubitke po grad Vukovar. Nakon poduže rasprave i zaključka da su vijećnicima ruke vezane, prijedlog nije prošao, a Semenić-Rutko napustila je sjednicu. Mi ne znamo što će on tražiti, zašto mu se vraća to zemljište, kojim pravnim aktima će se to vraćati, a mi trebamo biti samo instrumenti podizanja ruku ili ne podizanja ruku, i ako mi to ne napravimo, onda će umjesto nas neko drugi podići ruke, znači u ovom slučaju, kako je rečeno, županija, što znači da i dalje mi nemamo nikakve ovlasti, a ja u tome više ne želim biti nevažna niti učestvovati na takav način u gradskom vijeću i podizati ruke onako kako mi neko kaže. A prva točka ipak neizmijenjenog dnevnog reda, izvješće o radu gradonačelnika za drugu polovicu prošle godine. Godine u kojoj smo konstatirali da upravo na ovom najvažnijem segmentu imamo vrlo krupne iskorake. Ja osobno sam vrlo zadovoljan i daj Bože da taj tempo uspijemo zadržati ili čak još i povećati u periodu koji je pred nama. Puno toga se odvija, tempo dosta visok u smislu realizacije angažmana, rezultata koji su se postigli. A uz tu priču i usvojena odluka o programu mjera poticanja razvoja poduzetništva za ovu godinu. Imamo budžet od 2 milijuna kuna za 14 mjera koje su moguće i na raspolaganju poduzetnicima. Mjere se u većinom ponavljaju kako su bile prošle godine. One koje su najinteresantnije svim poduzetnicima jesu otvaranje novih poslovnih subjekata gdje oni mogu povući 100% iznos sredstava koji im je potreban za nekakav početni kapital, ulaganje u opremu, javnobilježničke akte i sve druge stvari koje su potrebne za osnivanje obrta ili tvrtke. Zatim mjera koja je namijenjena razvoju i očuvanju poslovanja postojećih poduzetnika. To je ono što već naši poduzetnici iz grada Vukovara godinama pokazuju najveći interes. Vezano za poduzetnike, konkretno proizvođača, na sjednici je donesen pravilnik za dodjelu oznake Vrhunsko Vukovarsko, koji će sadržavati domaći vukovarski proizvodi. Sa Vrhunskim Vukovarskim smo već gotovo 3-3,5 godine cijeli taj projekt traje, njegova razrada. Čak nam je i probili smo zapravo dinamički nekakve planove koje smo imali. Sa ovom odlukom idemo do onih već doista u razradu onih manjih detalja koji su bitni za implementaciju cijelog projekta Vrhunsko Vukovarsko. Kako bi javnost znala zapravo o čem se radi, bitno je reći, znači, da je namjera propisivanje, odnosno donošenje procedura koje će definirati da svi proizvodi, kvalitetni proizvodi koji se proizvode na području grada Vukovara dobiju oznaku Vrhunsko Vukovarsko, putem koje ćemo uz pomoć zadruge i ostalih kanala kojima raspolažemo kao grad osigurati kvalitetniju distribuciju tih proizvoda na tržište i sukladno tome osigurati u konačnici povećanje proizvodnje, povećanje broja radnih mjesta, dostupnost proizvoda iz Vukovara na tržištu. Ostale točke većinom su se odnosile na financijska izvješća gradskih ustanova i institucija, a sukladno ranijoj najavi usvojena izmjena i dopuna odluke o stipendiranju učenika i studenata. Od 10. ožujka 2014. godine obilježava se Dan braniteljica i branitelja Vukovara, a taj datum izabran je u sjećanje na prvo formiranje nenaoružanih odreda 1991. godine u Bogdanovcima. Polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća u Bogdanovcima i Vukovaru, brojna izaslanstva odala su počast poginulim i ubijenim braniteljima i braniteljicama Vukovara u Domovinskom ratu. Više u nastavku. 28 godina prošlo je od postrojavanja prvog nenaoružanog odreda u Bogdanovcima, koji je postrojio Tomislav Merčep. 10. ožujka 1991. koraci više od 2500 golorukih branitelja s područja bivše općine Vukovar bili su brzi, sigurni i spremni za obranu Hrvatske.
Mi koji smo pratili cijelu situaciju u bivšoj Jugoslaviji, tada znamo što se događalo, politika Miloševićeva i ono sve što se događalo u to vrijeme, moramo se sjetiti zašto je to bio razlog da se mi poslužimo ovdje u Bogdanovcima, jer to je bilo najprimjerenije i najmirnije mjesto ovdje u Vukovarskoj općini bivšoj i tu se to dogodilo. Bilo je to na neki način i okidač i imali smo sreću da smo imali tada Merčepa koji je pokrenuo taj proces postrojavanja ovdje u Bogdanovcima na nivou Vukovarske općine. Znači od Iloka, od Tovarnika, sva sela i svih tih sela okupili smo se ovdje u Bogdanovcima. Evo to je sada 28 godina. To je kao da je bilo juče. Dan branitelja može biti samo dan kad ljudi nisu ginuli, da bi možda, to treba biti dan za slavlje, ne za tugovanje. Znači, na 10. je bio jedan lijep dan, ljudi su se postrojili, bili su svjesni da će što će doći, iako niko od nas tada nije znao kako će to sve izgledati, ali ljudi su se došli, postrojili se i rekli da su spremni braniti našu domovinu, što su kasnije i napravili. Događaj je to koje je pokazao jedinstvo. Ovo postrojenje je pokazalo u kojem smjeru, nažalost, će ići ono vrijeme zbivanja i još jedno pokazuje koliko je Vukovar, Vukovarci, koliko je ova cijela općina i ova županija, koliko su bitni u opstojnosti u onom vremenu da bi Hrvatska država uopće mogla se oduprijeti i vremenskom razmaku od 3 i nešto mjeseca, koliko se Vukovar uspio oduprijeti tada agresoru jednoj uistinu velikoj sili koja je tada napadala Vukovar. Sam čin pokazuje kolika je to snaga bila i koliko je ljubav prema domovini svih ovih ljudi i žitelja na ovoj županiji. Ujedno je to značilo i prvo postrojavanje buduće 204. Vukovarske brigade, ali i nagovještaje ratnih zbivanja. Iako se nisu slutili toliki razmjeri, govore redom sudionici. Ovaj ponosni dan kad obilježavamo 28. obljetnicu postrojavanja nenaoružanih odreda u Bogdanovcima, kada je hrvatski narod u tim sudbonosnim momentima za stvaranja Republike Hrvatske osjetio da je momenat, odazvao se pozivu prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana i zajedno sa svim drugim građanima hrvatske nacionalnosti koji su osjetili da je taj momenat nastupio da se stvori država, su se krenuli organizirati kao da su znali što će uslijediti. Poruka je bila: neće proći mirnim putem. Ovako Hrvatsku stvarati, sad vidimo kako je bilo teško i krvavo. A ono što je najbitnije, svi smo bili zaduženi brinuti svako svom selu u gradu koji je bio zadužen, organizirati se, naoružavati se, jer drugačije nije bilo. I to je bila jedina poruka tada od Merčepa, a mi smo to prihvatili. I hvala Bogu da smo to uspjeli. Bilo je krvavo, bilo je teško, ali ipak smo uspjeli državu stvoriti. A uslijedile su dobro poznate proživljene strahote Domovinskog rata. U čast onima koji ih, nažalost, nisu proživjeli, na memorialnom groblju žrtava iz Domovinskog rata brojna izaslanstva položila su vijence i upalila svijeće. Većina nas je bila na princetama, bojišnicama, isto kao naši prijatelji. Branitelji nosile oružje, s tim što ne umanjujem vrijednost žena, njihov doprinos, koje su bile u sanitetu, koje su bile u bolnicama, koje su isto tako izlazile na teren skupljati ranjenike, isto tako i logistika. Znači, žene koje su bile i po uredima, koje su svoj doprinos davale. Danas je ovdje, ovaj dan je određen za sjećanje na žrtvu Vukovara, na naše branitelje, braniteljice koji su poginuli, i u spomenu čas njima nadam se da jednog dana i kad nas ne bude bilo, da će naša djeca na ovaj dan obavezno posjećivati grobove, donositi cvijeće i paliti cvijeće, jer da nije bilo njih ne bismo imali naše države. Oni koji su ovdje, ovi bijeli križevi, ovi svi grobovi, oni su istinski heroji i oni su u stvari zaslužni što se mi svake godine ovdje okupljamo. 2019. godine nekima su koraci sve teži, a nada da će pravdu dočekati sve manja. Prošle godine u listopadu održani prosvjed pokrenuo je neke stvari, ali to je i dalje premalo, ističe vukovarski gradonačelnik Ivan Penava. Jako je puno osoba, obitelji za kojima još tragamo. Naravno da to je nakon ovoliko vremena doista i
teško pronaći sve i pokrenuti, ali da moramo biti puno bolji, puno revniji po tom pitanju. Naprosto iz Vukovara se, pa ne mogu reći ni da je dojam, to je činjenica takva da su ti ljudi zaboravljeni i sad bih vam mogao izbaciti nekoliko imena za koje sam siguran da nitko ne traga i ne pokušava rasvijetliti sudbine tih ljudi, naprosto kao da nikad nisu bili. To je ono na što mi u gradu Vukovaru upozoravamo i zbog čega ćemo nastaviti ukazivati institucijama da su dužne i da se moraju pozabaviti sa tim pitanjem. Vidimo i sami po nekim i optužnicama i nekim presudama, iako smatram da je to sve nedovoljno, država je trebala puno više po tom pitanju napraviti, međutim politici to jednostavno ne odgovara i oni to sve pod tepih poguraju i onda mora se uvijek digniti nekakva halabuka da bi se nešto radilo. Mi u stvari moramo stalno nekoga tjerati da radi svoj posao. Žalosno. Za sve nestale, poginule i ubijene branitelje u crkvi Svetog Filipa i Jakova služena je sveta misa, a u okviru popratnog sadržaja obilježavanja u Hrvatskom domu Vukovar, nazočni na svečanoj akademiji posvećenoj ovom danu, imali su priliku pogledati i prigodnu izložbu Branitelji u ratu, umjetnici u miru. Međunarodni dan žena obilježen je i u Vukovaru, a tom prigodom gradonačelnik Ivan Penava obišao je dom za starije i nemoćne Vukovar te dom za starije i nemoćne Magnolija, gdje je uz prigodno druženje korisnice i djelatnice domova darivao cvijećem. Kada je riječ o skrbi o djeci, osobama u trećoj životnoj dobi i društveno-socijalnim problemima općenito, u većini slučajeva se na rukovodeću poziciju stavlja žena. Jedna od njih je i Željka, ravnateljica doma za starije i nemoćne Vukovar, čiji dom broji 110 korisnika, od čega 80 žena. Žene jedno je u našem društvu inače teže doći do uspjeha nego jednom muškarcu. Zašto je to tako? Vjerojatno zato što je žena i majka i domaćica i ako je na nekom rukovodećem mjestu treba to se uskladiti. A ja bih ponajprije rekla i puno je osjetljivija možda od muške osoba, tako da ja mogu iz moje pozicije reći neke stvari u domu proživljavamo te emotivno koliko god htjeli ili ne htjeli i odražava se to svakako na naš. Tako da ja bih rekla da su žene možda malo osjetljivije, imaju više sluha, više su te koje će osjetiti potrebu tih, pogotovo kad imate 80 žena u domu, onda nekako lakše razumijete sve te potrebe u domu. Ovdje šef je dobar i sve su osoblje dobro. A sve štićenice doma za starije i nemoćne Vukovar, kao znak zahvale za sve što su učinile i što čine da bi život u Vukovaru bio ljepši, posjetio je vukovarski gradonačelnik, kojemu su ruke u ovom slučaju bile pune ruža, s obzirom na to da žene brojčano dominiraju nad muškarcima i u ovom domu, no i u Vukovaru. Pa je, kao i u svijetu i u Hrvatskoj, tako i u Vukovaru. Na kraju krajeva i duže i žive i hvala Bogu da je tako. Mi imamo 80 žena i evo neke 30 muških, to znači da žene duže žive, žene vladaju u ovom domu. Biti žena, rukovoditelj ovakve jedne ustanove, to vam znači puno odricanja. Obitelj toga mora biti svjesna i ako nemate podršku obitelji, konkretno supruga, djeca, ako ne razumiju, zaista je teško se baviti ovim poslom. Vrlo često smo mi tu i vikendom, vrlo često smo mi tu i popodne i naveče. Dakle, obitelj, ako za takav posao nema razumijevanja, teško da to sve možemo uskladiti. Isto tako, Vukovar se može pohvaliti kako je više od 50% žena zaposleno u gradskoj upravi. 40 žena nam je zaposleno u gradskoj upravi u odnosu na 74 ukupno djelatnika. Jednako tako, od 8 upravnih odjela, u 5 njih su na čelu žene. Nakon posjete doma za starije i nemoćne Vukovar, Penava je posjetio i jedan privatni dom, u kojem 22 djelatnika skrbi o 85 korisnika. Njih 62, koliko dom broji žena, Penava je također darovao ružama. U samo jednog tehničara i ravnatelja doma, svi ostali zaposlenici su upravo žene. Dom radi već peta godina, imamo 25 zaposlenika, cilj nam je proširenje za još oko 30 korisnika, ako uspijemo dobiti dozvole od grada naravno, pa bi se proširili za 30 korisnika i nekih još 8 novih djelatnika bi zaposlili. Za godinu i po dve dana, to nam je u planu.
I kod vas je, pretpostavljam, što se tiče ovog kolektiva radnog, apsolutna dominacija žena. Točno tako, sve su žene, jedan je tehničar, dečkić, mladić, i ja kao direktor, drugi. Drže 4 čoška doma. Pa evo, 25 čoškova drže žene. Ja sam bila vojni obveznik, jer sam za sve mi radnik, pa sam pružila pomoć. Tako da imam vojnu mirovinu i to je meni dosta. 97 godina, vaš recept za dug život? Oni? Koji je vaš recept za dug život? Šta bi vam znala reći? Sirotinja, a jad i bijeda. To je bio početak, a poslije je nastalo već. U okviru programa, nakon prigodnog posjeta štićenicama domova, gradonačelnik Penava je Vukovarkama na Korzu čestitao njihov dan podjelom ruža. Divno, divno nešto i mislim da je nešto stvarno, da se treba i dan žena i muškaraca slaviti i da malo da pokažemo jednima drugima osjećanje neka. Međunarodni dan žena je dan koji su prigrlile mnoge kulture diljem svijeta. To je dan kada slavimo gospodarska, politička i društvena postignuća pripadnica ženskog spola, a korisnice domova iznimno se vesele ovakvom posjetu gradonačelnika koji je već postao tradicionalan. Da osobe s invaliditetom postižu vrhunske sportske rezultate sve više postaje jasno i široj javnosti, a da za njih unatoč invaliditetu nema granica, potvrdili su i članovi udruge za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica iz Vukovara. Zbog ostvarenih zapaženih rezultata na natjecanju Specijalna olimpijada Hrvatske, članovi Golubice odabrani su i predstavljaju nacionalnu reprezentaciju na ljetnim specijalnim olimpijskim igrama u natjecanju bowlingu. Naša ekipa zajedno s predstavnicima gradske vlasti ispratila ih je na putu u Abu Dhabi. U partnerstvu s gradom Vukovarom, sportskim objektima i Centrom za socijalnu skrb Vukovar, udruga za osobe s intelektualnim oštećenjem Golubica, drugu godinu zaredom provodi projekt Možemo i mi. Projekt je financiran od Ministarstva za demografiju, obitelj, mlade i socijalnu politiku, a cilj mu je provođenje sportskih aktivnosti za osobe s intelektualnim oštećenjima, njihova socijalizacija i bolja integracija u zajednicu kroz sportske aktivnosti. Kroz navedeni program korisnici udruge Golubica bave se sportom prilagođenim osobama s invaliditetom i sudjeluju na natjecanjima. Kroz ta natjecanja prikupljaju se bodovi, zbog kojih bodova, dakle najbolje udruge, najbolji kandidati, dobiju priliku sudjelovanja na međunarodnim natjecanjima. Korisnici Golubice su pruženu priliku itekako iskoristili. Otputovali su na ljetne specijalne olimpijske igre koje se održavaju u Abu Dhabiju i Dubaju od 8. do 22. ožujka. Zbog dobrih sportskih rezultata, ali i zbog ponašanja korisnika koje je u ovoj populaciji doista bitno, naši korisnici su odabrani da predstavljaju reprezentaciju Republike Hrvatske, dakle specijalne olimpijade Hrvatske, na ovim ljetnim igrama u Abu Dhabiju. Oni su danas otputovali, natječu se u bowlingu, disciplini koja je odabrana od strane specijalne olimpijade Hrvatske, a gdje su naši korisnici u natjecanjima ostvarili najbolje rezultate. Otputovalo je dvoje natjecatelja, odnosno po jedan u muškoj i ženskoj kategoriji u pratnji trenera, te kao zamjena jedna korisnica u pratnji magistre psihologije. Očekujem dobre rezultate, da osvojim neku medalju. Najbolja sam u tenisu, najbolja u kuglani. Pa kakve onda rezultate tamo očekujete? Najbolje. Pripremali smo se posljednjih nešto više od godinu dana, smo se učestalo pripremali, možemo reći svakodnevno. Ovo je specijalna svjetska olimpijada, znači za cijeli svijet. Očekujemo, nadamo se, odlične rezultate. Oni su spremni, ali sad naravno puno je tu zemalja, puno natjecatelja, radi se o 157 zemalja koji se natječu u 28 sportova, tako da očekujemo, nadamo se, odlične rezultate. Koliko je evo izazovno? Znamo da pripremanje za svaku olimpijadu je poseban izazov. Evo, kako ste se vi pripremali za olimpijadu? Ovako, što se tiče, mi se natječemo u bowlingu, znači to je kuglanje. Pripremali smo se svakodnevno. Što se tiče samog natjecanja, ono je specifično, ali tako nije za našu sredinu toliko poznato. Što se tiče uvjeta, pripremali smo se u Osijeku, u samom centru Porta Nova, gdje su nam oni omogućili da imamo sve uvjete koje će nam biti na olimpijadi. Natjecanje je specifično, mi se natječemo u muškoj i ženskoj kategoriji.
odbor i što se tiče našeg natjecatelja, natječemo se ne kao tim, nego kao pojedinci. Članovi Golubice Vukovar kao dio nacionalne reprezentacije brane boje Hrvatske, ali i svog Vukovara. Stoga im je što bolje plasman na natjecanju poželio i gradonačelnik Ivan Penava. Došli smo ovamo poželjeti im zapravo puno sportskog uspjeha, dobar provod i da nam se vrate sa, naravno, ukoliko uspiju doći do odličja, ali svakako sa lijepim uspomenama sa tog natjecanja. A posebnu želju imaju kolege iz udruge. Neka osvoje prvo mjesto. Vukovarski gradonačelnik Ivan Penava posjetio je nogometni klub Vutek Sloga, gdje su u tijeku pripreme za izgradnju pomoćnog sportskog igrališta. U razdoblju od 2014. do 2018. godine za potrebe financiranja nogometnog kluba Vutek Sloga, Vukovare i nogometne škole Bubamara izdvojena su znatna sredstva iz proračuna grada Vukovara, ukupno 2 milijuna i 540 tisuća kuna. Senior je NK Vutek Sloga, trenutno igraju u prestižnoj međužupanijskoj nogometnoj ligi Slavonije i Baranje i na tome ističu ne planiraju stati. Seniori koji su takmiče u 4. ligi Hrvatske i nadam se da sa nekim rezultatom ovog proljeća možda uđemo i 3. ligu Hrvatske. U ovom klubu iznimno su ponosni i na nogometnu školu Bubamara. Pa mi sad imamo 98 polaznika od limača, mlađih pionira, starijih pionira, kadeta i juniora. Za potrebe financiranja NK Vutek Sloga i nogometne škole Bubamara od 2014. do 2018. godine izdvojena su znatna sredstva iz proračuna grada Vukovara. Inače je nogometni klub Sloga po snazi i financijskim prohtjevima koje indicira prema gradu Vukovaru i drugi klub u gradu koji je u proteklih godina, znači iz grada Vukovara izravno dobio nešto više od 2,5 miliona kuna, točnije 2 miliona 542 tisuće kuna. S tim da je u prošloj godini taj iznos bio nešto viši od 400 tisuća kuna. Uz izdvajanje iz gradskog proračuna za redovno održavanje kluba, sanaciju sportskog objekta i uređenje okoliša, neophodnim se pokazalo i dodatno uređenje pomoćnog igrališta. Gradonačelnik je našao sredstva prošle godine zajedno sa tvrtkom Komunalac koja izvodi ove radove da se ovdje napravi pomoćno igralište zato što, evo, rekao sam koliko imamo mlađih kategorija i oni treniraju svaki dan, odnosno svako večer u 19:30 ovdje imaju trening. Navečer ovdje vrvi od roditelja i od djece koja treniraju i taj nam je pomoćni teren neophodan iz prostog razloga kad dolazi lošije vrijeme, taj teren bude jako brzo uništen, odnosno za jedan dan bude uništen. Zbog potreba treninga zapravo dolazi do devastacije osnovnog igrališta, glavnog igrališta i da su potrebe, znači, da se izgradi to pomoćno igralište. Iz grada se nadaju da će uskoro postići dogovor i zajednički riješiti gorući problem kluba. Prvotne najave su bile da će trošak biti oko 40 tisuća kuna, pa nas je već zateklo to povećanje iznosa na 70 tisuća kuna. Evo, sad doznajemo da je potrebno uložiti neka dodatna sredstva, tako da ćemo zajedno sa upravom kluba vidjeti zapravo što točno još, koji su radovi potrebni, koliko su oni teški i nadam se svakako u ovoj godini da ćemo osposobiti to pomoćno igralište, staviti ga u funkciju kako bi glavni teren zadovoljavao kvalitetom one zahtjeve koje traži ovaj rang natjecanja. Uređenje sportskih igrališta u jednakom omjeru prati i uređenje okoliša. Pomažu gradske tvrtke, znači, sa oblikovanjem hortikulture, održavanjem, tako da trudimo se iz godine u godinu naprijediti zapravo sve sportske objekte u gradu Vukovaru, odnosno podići ih na višu razinu, tako da jednako i ovdje na ovome stadionu radimo onoliko koliko nam financijske mogućnosti dozvoljavaju i zapravo je zadovoljstvo vidjeti da je ipak iz godine u godinu stanje sve bolje. Međužupanijska nogometna liga od NK Vutek Sloga osim izvrsne igre, dobrih rezultata, zahtjeva i dodatne uvjete koje mora ispuniti, a ujedno to znači i povećanje financijskih troškova za sam klub. U ovom rangu takmičenja je dostatno neki 350 hiljada kuna. Mi smo prošle godine od grada, znači to govorimo u ime kluba, plus još škole nogometa koja se isto takmiči i koja ulaže u to sve, mi smo dobili 212 hiljada kuna od grada i dobili smo 110 hiljada
kuna što se tiče škole nogometa, ali sam klub da bi funkcionirao kako treba, treba oko 350.000, jer mi smo ipak takmičimo u regionalnoj ligi. Uz podršku iz grada, svjesni visine troškova održavanja kako kluba, tako i škole nogometa Bubamara i ZNK Vutek Sloga se nadaju da će do kraja godine ipak riješiti barem dio gorućih problema. Bilo je ovo sve u ovotjednom izdanju emisije Vukovarski mozaik. Ponovno smo s vama za tjedan dana. Hvala vam za pozornost i doviđenja.